Uživo iz Mostara javlja nam se naš reporter Ivan Pavković. Ivane, šta znači pokretanje dijela proizvodnje u okviru financijske konsolidacije koju je odobrila federalna vlada s obzirom na ogroman dug aluminija i ugošene pogone? Pa evo Marina, puno je tih pitanja koje nemaju zapravo konkretne odgovore, oni se tek očekuju, o svemu se o tome raspravlja. Ovo što je odlučeno na federalnoj vladi, to je zapravo kupovanje vremena, pola godine aluminijski pogoni su još dobili da bi se nešto pokušalo u tom vremenu uraditi. Dakle, taj konsolidacijski račun, on je ranije bio otvoren i istekao je 10. srpnja. Sada je odlukom vlade to pomjereno za kraj godine i u tom vremenu aluminij će moći preko tog računa obavljati sve financijske tijekove bez da netko ima mogućnost blokade tog računa, a blokada bi nastupila s obzirom na velika dugovanja aluminija, dakle poduzeće ugašeno pod teretom od blizu 200 milijuna eura duga, odnosno gubitaka i dugovanja za kredite i za struju, dakle od tih 200 milijuna eura blizu 140 milijuna eura je sam dug za struju aluminija. I sad je zapravo jedno veliko pitanje, a poduzeće je ugašeno upravo zbog svih tih događanja i zbog tako velikog duga, na koji se način sad opet namjerava pokrenuti proizvodnja u dijelu poduzeća, s obzirom da je i ranije bilo nemoguće za aluminij da dogovori opskrbljivača električnom energijom. Kako će se to sve plaćati, kako će se ponovno izići na tržište, dakle, jutros je bila preskonferencija o samom aluminiju, u ovom odboru za hitnost koji je osnovan u tome poduzeću. Međutim, i oni sami imaju poprilično općenite odgovore, dakle, vrlo se malo toga zna, pa evo, nema ni rokova do kad bi se ta proizvodnja trebala pokrenuti i što se može očekivati, dakle, što se tiče samoga vremena. Inače, u aluminiju je radilo preko 900 ljudi i svi oni čekaju neka rješenja. Ono što je sad najavljeno je da bi zapravo dio njih se vjerojatno trebao vratiti u tu proizvodnju koja bi bila pokrenuta u ljevaonici. Što se tiče drugih pogona, jedino se za ljevaonicu zna da se može odmah pokrenuti. U drugim pogonima još se vrši analiza, s obzirom na naglo gašenje struje, pretpostavka je da je pogon elektrolize poprilično uništen, ali evo, dakle, to se tek sve treba konkretno utvrditi. Što sa tim radnicima koji su radili u tim drugim pogonima? U aluminiju kažu kako je plan da se dio radnika vrati na posao, da se ostali dio rješava, da ih se zbrinjava, vjerojatno spajanjem radnog staža, uplatom doprinosa za 16 mjeseci, što je obećano iz federalne vlade, kako bi se onda ljudi mogli slati ili na zavod za zapošljavanje gdje bi dobili određena prava. Uglavnom, dakle, u svemu se tome razgovara, ali evo, ono što je sad u ovom trenutku bitno za aluminije, da imaju taj dodatni rok od pola godine, a evo što iz nadzornog odbora aluminija kažu u pojašnjenju što taj konsolidacijski račun i ta pomoć federalne vlade u tom smislu znači. Znači, omogućavanje da ga ne može nitko blokirati, omogućavanje posebnog računa, jednog kroz koji može poslovati, onemogućava da se može pokrenuti stečaj od strane nekih koji bi blokirali i koji bi radi starih potraživanja mogli pokrenuti stečaj ili neke druge blokade računa. Prema tome, ima puno toga još nešto, ali uglavnom omogućava da, ukoliko smo u mogućnosti trenutno poslovati i osiguravati sebi neki cash flow, da možemo živjeti, preživljavati, mislim da je u dobroj mjeri dao jednu nadu za život aluminija. Ivane, šta kažu predstavnici federalne vlade, ali i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine koji je bio također na sastanku? Marina, od njih nismo uspjeli čuti izjave i federalna dopremijerka Jelka Miličević i čelnik HDZ-a BiH Dragan Čović napustili su upravnu zgradu aluminija bez davanja izjava. Ovo je inače treći sastanak u kojem sudjeluju, a da nismo uspjeli čuti stav, dosta se inače jedino medijima obratila federalna dopremijerka Jelka Miličević, koja je kazala kako je vjerojatni ishod za aluminij, dakle ranije je kazala kako je vjerojatni ishod za aluminij to da će biti pokrenuta dijelom proizvodnja, da aluminij više nikad ne može biti onakav kakav je bio, da bi se mogla eventualno trećina postojećih radnika, od njih 900 uposliti, dok će se drugi zbrinjavati na drugi način, ovo što sam govorio, zavod za zapošljavanje. Inače, ovdje u domu HDZ-a Bosne i Hercegovine u tijeku je zajednička sjednica predsjedništva i glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, dakle, tog tijela koje čine sve stranke s hrvatskim predznakom u Bosni i Hercegovini. Iako je najavljena kao tema politička situacija u Bosni i Hercegovini, vjeruje se kako će pri davanju izjava, ali naravno i na toj sjednici biti dotaknuto pitanje
proizvodnje aluminija, s obzirom na sva zbivanja oko tog nekadašnjeg giganta i na velike prosvjede koje smo ovdje proteklog tjedna mogli vidjeti. Dakle, očekuju se stavovi i što se tiče same politike. S druge strane, podsjetit ću, federalna vlada i od nje se najviše očekivala, upravo HNS čini federalnu vladu. Ona je zapravo najveći pojedinačni vlasnik mostarskog aluminija, 44%. 44% vlasništva poduzeća pripada malim dioničarima, dok je 12% vlasništva te tvrtke zbog ranijih ulaganja Hrvatske kad je aluminij oživljava nakon rata, dakle u vlasništvu vlade Republike Hrvatske. Radnici sada očekuju od svih vlasnika, napose od federalne vlade koja je najveći pojedinačni vlasnik, da pomogne, ali se zapravo pitaju zašto se ranije nisu pokrenule i istražne radnje unutar samog aluminija, s obzirom na ovaj ogromni dug od 200 milijuna eura, gdje ispada jednom prostom matematičkom računicom da je u zadnjih 10 godina, kad su ti dugovi nagomilavani svakoga dana, aluminij išao u dubioze po 70.000 eura. Radnici, sindikati pitaju se zašto se ranije nije reagiralo i što je zapravo sa istragama, kažu kako su one bile pokretane prije 5 godina, do sad nisu dale nikakvog rezultata, a upozoravali su da je izmijenjeno 8 uprava u tom poduzeću koje su aluminij samo vodile u daljnji i daljnji gubitak i u daljnje dugove, zbog čega oni sami sumnjaju i vjeruju kako je aluminij, kako kažu, namjerno uništena, ali evo zapravo to je sad sve tema rasprava, ali evo što kažu u samom sindikatu upravo kod tih istraga. Da li to neko koči, da li obstruira, da li je neko obstruirao, da obstruirao je sigurno. Znači, odavno se radilo, vi sjećate, 2014. godine kad su bili opsežne istrage oko neke stvari, međutim, ti papiri su negdje nestali, sklonjeni. Koji ih je sklonio, mi to ne znamo. Što se tiče nas, djelatnika, mi smo da institucije rade svoj posao.